Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, pratite vijesti mreže TV Split. Pred splitskim gradskim vijećnicima jutro se našao proračun za 2019. godinu. Prema planu, grad iduće godine treba uprihoditi više od 1,40 milijuna kuna. Ukoliko u tome uspije, proračun u 2019. bit će rekordni, budući da će posljednjim ovogodišnjim rebalansom Split godinu završiti s budžetom nešto većim od 931 milijun kuna. Naglaske sa sjednice donosi Anja Perković. Do zaključenja ovog priloga gradsko vijeće nije izglasalo proračuna. Prema prijedlogu za 2019. godinu on bi trebao iznositi više od 1,40 milijuna kuna, no svemu su prethodila vijećnička pitanja i ostalih 10 točaka dnevnog reda. Maratonska sjednica tako je započela infrastrukturnim temama. Bilo je govora o izgradnji autobusnog kolodvora na Kopilici, koji je itekako aktualan posljednjih dana, a dosta prašine je podigla i 3D projekcija budućeg privremenog kolodvora. Ali u svakom slučaju procedura koja će biti u skladu sa prostorno-planskom dokumentacijom i svim zakonima će se odraditi za ovaj privremeni autobusni kolodvor. A što se tiče ove vizualizacije o kojoj vi pričate, istina je, ona je napravljena na osnovi vrlo ranih rješenja, zapravo idejnih rješenja, i ne nudi neko prekvalitetno viđenje budućeg kolodvora, ali mislim da malo prestrogo na to gledate, zato jer zbog kratkoće vremena nije se moglo napraviti nešto bolje od toga. Na što je dogradonačelnik Nino Vela poručio kako su privremena rješenja nužna iz razloga što grad provodi paralelne projekte, sve u cilju rješavanja preopterećenosti prometa, a na tom tragu je i nadolazeći projekt, ističe Vojnović. Znači, autobusni kolodvor koji neće biti najljepši na svijetu, to se možemo složiti, ali će sigurno biti puno bolje od onog kojeg sad imamo, a uz to će jako pripomoći rješavanju ovih gužvi koje imamo preko ljeta u našoj trajektnoj luci. Dakle, govorim o vremenu od približno pet godina za koje ćemo premostiti, a evo, mi ćemo se truditi da to bude i kraće, u kojemu ćemo premostiti, znači, do realizacije, potpune realizacije ovog velikog projekta, dakle premještanja, konačnog i trajnog premještanja autobusnog i željezničkog kolodvora u Kopilici. A o prometu se rezimirala i situacija glede potpisivanja ugovora 1370, odnosno Europske uredbe o načinu upravljanja javnim prijevozom. Grad Split potpisao je spomenuti ugovor za razliku od nekoliko drugih lokalnih jedinica. Vela poručuje kako je postupak u tijeku, a gradonačelnik Andro Krstulović Opara uputio je pismo namjere ostalim općinama da potpišu spomenuti ugovor, jer trenutni model financiranja nije održiv. Vela ističe kako će se tako ugovorom omogućiti i sufinanciranje novih autobusnih vozila u iznosu od 105 milijuna kuna. Očekujem odgovore svih gradova i općina. Ja vjerujem kako će svi primijeniti ono što ostali gradovi u Europi primjenjuju. Naime, moram napomenuti da kako ta uredba, osim što propisuje prava i obveze, i omogućuje na tako uredan način omogućuje i sufinanciranje nabave novih autobusa. I moram pomenuti kako je vrijednost tih novih autobusa 105 milijuna kuna koji ulaze, to je vrijednost koji ulaze u promet. Sljedeće pitanje otvorio je vijećnik Mardešić vezano za ulicu Put Žnjana. Istaknuo je kako je nedavno na tom području skoro ozlijeđena jedna djevojčica, na što je pročelnik Vojnović kazao kako od sljedeće godine nakon ishođenja dozvole kreće sanacija. Dakle, za tu prometnicu, malo da idem u povijest, koja se sastoji od tri dionice, za dvije su ishođene lokacijske dozvole, a treća je pred samim izdavanjem. Za ove prve dvije za koje imamo lokacijsku, imamo i napravljenu parcelaciju, a u 2019. godinu, dakle o prvoj kojoj vi govorite, ona ima već parcelaciju izrađenu, a u ovoj godini koja slijedi planiramo dakle provođenje tih imovinsko-pravnih postupaka. Upravo krećemo od dionice broj 1 i velika su nadanja da bismo u sljedećoj godini mogli otpočeti i gradnju, znači izraditi glavni projekt, dobiti građevinsku dozvolu. To ćemo dakako raditi paralelno sa ovom parcelacijom i krenuti od dionice 1 u realizaciju ove ceste, a nakon toga u 2020. i 2021. do kraja urediti sve tri dionice ove prometnice. Naposljetku, čini se kako će i ovu godinu obilježiti veliki dio prometna infrastruktura i radovi, a pomak se da naslutiti kada je riječ o novim prometnicama poput sljedećeg projekta. Prvo što možemo očekivati je aktiviranje upravo rampi, ovo što ste zadnje rekli. Dakle, spoj Poljičke ceste i Zbora narodne garde, znači magistrale, odnosno D8 državne ceste,
kako bi se rasteretio i ulica Domovinskog rata i Poljička su blizu jedna druge, ta dva čvora su blizu jedna drugog, neravnomjerno su opterećeni, što stvara velike gužve na ulazu i izlazu, i projekat tih rampi je u tijeku, priprema za izvođenje u tijeku i možemo očekivati početak radova u svibnju sljedeće godine. No za realizaciju projekata širine, mravinaca, TTTS-a, Stobreča potrebno je i više angažirati ministarstva, a dotad u svibnju 2019. godine početak radova ugledat će ranije spomenuta rampa i pristup na državnu cestu. Novim zakonom o zdravstvenoj zaštiti oštećeni su i liječnici i pacijenti, tvrde iz udruge koncesionara primarne zdravstvene zaštite, najavljujući ustavnu tužbu zbog diskriminacije koja se uvodi implementacijom novog zakona. Što to očito ne štima hrvatskom zdravstvu, istražila je Vesna Ujević. Zdravstveni djelatnici i koncesionari s HZZ-om održali su okrugli stol jer su htjeli dogovoriti zaključke kako krenuti prema ugovaranju s HZZ-om za 2019. Također kako implementirati novi zakon o zdravstvenoj zaštiti i prevenirati sve ono loše što u njemu stoji. U Saboru je da je jedini nositelj djelatnosti primarne zdravstvene zaštite Dom zdravlja, iako je nas 70% bilo u koncesiji. Mi smo nositelji svoje ordinacije, svoje odgovornosti, svog rada i svojih financija i odgovaramo za te financije i za rad kojim radimo. Znači osobno odgovaramo za rad prema pacijentima. I sve to radimo u okviru onoga što nam je HZZO platio i čak i više, jer nam HZZO plati samo 1/3 određenog posla. Dok sa Domom zdravlja ugovaraju timove bez nositelja i sa Domom zdravlja imate liječnike koje imaju svoje timove, plaćene 40 sati, ali ih radnom obvezom ravnatelj njih 9 ili 10 ili 11 u Domu zdravlja šalje u Vrgorac 2 puta tjedno i u Vis 2 puta mjesečno. Tako se narušava kvaliteta zdravstvene usluge, a oštećeni su i pacijentice, jer te dane nemaju uslugu u svojoj ordinaciji. Oštećen je i HZZ, smatra Divić, jer tako ne može kontrolirati timove koji ne pokrivaju te posjete. A još jedna manjkavost HZZO-a je da oko 400.000 žena, starijih ženskih osoba, starijih od 12 godina, nemaju svog izabranog ginekologa. To vam je ginekolog primarne zdravstvene zaštite kojega biraju svojim izborom pacijentice i na kojega imaju osnovno pravo. A ministar u svom dopisu piše da moramo pružiti svakoj pacijentici primarnu zdravstvenu zaštitu i da je to dostupno zdravstvo. Na okruglom stolu bili su i predstavnici sestrinstva. Udruga zdravstvene njege u kući upozorila je kako cijene njihovih usluga nisu mijenjane već 15 godina, a ta je njega trenutno najjeftinija usluga u državi. Posljedično, najniže su i plaće. Ako se ne, skoro vrijeme, ti uvjeti ne poprave, bojim se da će sve više medicinskih sestara tražiti svoju sreću negdje drugo, što će destabilizirati kompletan zdravstveni sustav, jer potrebe bolesnika ne prestaju sa radom medicinskih sestara koje rade u zdravstvenoj njezi u kući, nego se prebacuju na neke druge dionike, dakle, odnosno djelatnike u zdravstvu. Pa će tako biti opterećene sestre u ambulantama koje će tražiti bolje uvjete, zatim će dodatno opterećene biti i sestre u bolnicama. HZZ je prepoznao probleme, kaže Matas, i počeo je pregovore. Moramo dobro promisliti o perifernim područjima, o otočnim područjima, jer kad veliki dio Hrvatske pregovara, u velikom dijelu Hrvatske, odnosno Zagrebu, Rijeci, Osijeku, velikim centrima, je jedna problematika. A mi moramo razmišljati o svim dijelovima Hrvatske, ti dijelovi su malobrojni sa zdravstvenim djelatnicima. Najveći je problem, dakle, manjak kadrova. Specijalizacije su sve rijeđe, kao i njihovo financiranje. U 10 godina dok je ravnatelj Doma zdravlja nije raspisivao i županija nije financirala specijalizacije ginekologije, pedijatrije, radiologije, mi smo ostali bez tih specijalnosti. I logično da će se uvoditi radne obveze, da će se uvoditi ugovaranje timova bez nositelja koji je ipak nezakonit i oštećuje pacijentica koja je uplatila iz svog džepa i svoje plaće za zdravstveno osiguranje. Ipak stvari se pomiču s mrtve točke, ali kako to obično u Hrvatskoj biva, puževim korakom. Idu na bolje, znači samim tim što je HZZO vidio i uvidio da problema ima i počeo pregovore s nama, stvari idu na bolje. Naravno, ono što... Rekli ste jako sporo.
Tako je, jako sporo. Znači ono što je bitno da pregovori završe što ranije, da bolje uvjete izborimo što ranije kako bismo zaustavili ili barem usporili odljev medicinskih sestara, jer jedino sa boljim uvjetima možemo ih zadržati. Zaključci okruglog stola bili bi sljedeći: da se ne ugovaraju timovi bez nositelja, da se koncesionarima da model da se skupnom praksom pokriju timovi bez nositelja i konačno da se pokrenu specijalizacije dodatnih djelatnika. U iščekivanju dugo obećavanog tehnološkog parka Splićani su odabrali najbolje poduzetničke ideje u ovoj godini. Na Ekonomskom fakultetu predstavljene su najbolje poduzetničke ideje grada Splita za 2018. godinu. U sklopu natječaja za dodjelu bespovratnih sredstava iz grada poručuju kako će nastaviti poticati razvoj poduzetništva koji je pravi motor malog gospodarstva. Evo, upravo ovim poticajima i ovim potporama razvijat ćemo ovo i dalje. Kao što znate, kreće i razvoj tehnološkog parka, priča se o tome. Ovo su prvi naša prva usmjerenja. Isto tako, grad Split već godinama podupire i malo i srednje obrtništvo i tvrtke putem raznih natječaja na kojima oni mogu dobiti bespovratna sredstva i razvijati svoju konkurentnost. Projekt se provodi kako bi se osigurao razvoj i put od ideje do konkretnog rješenja koje će Split učiniti boljim mjestom za život. Odlukom povjerenstva prvo mjesto i novčanu nagradu od 50.000 kuna osvojio je projekt OmoType i OmoReader, odnosno aplikacija koja olakšava i potiče čitanje osobama s disleksijom. Radi se o OmoType font sustavu i OmoReader mobilnoj aplikaciji. Zapravo po prvi put smo promatrali font kao nešto dinamično, nešto što se može prilagoditi jedinstvenim potrebama korisnika. Jer disleksija je izrazito individualan poremećaj sa širokim spektrom manifestacija i do sad zapravo nije bilo alata koji se može prilagoditi. Aplikacija je dostupna od 5.11. imamo preko 500 korisnika, od toga 187 disleksičara, i ono što je zapravo nama posebno bitno da kroz analitiku aplikacije imamo najveći bazen informacija za buduća istraživanja vezana za ovaj poremećaj. Drugo plasirana poduzetnička ideja je pametna plutača, koja je za daljnji razvoj osvojila iznos od 30.000 kuna. Prototip će stoga nakon financijske injekcije uskoro biti spremana. Prva plutača u luci će se naći krajem sljedeće godine. Upravljanje nad pomorskim dobrom je jedan od strateških interesa. Pametna plutača nudi efikasan nadzor nad pomorskim dobrom. Glavni motiv zašto smo mi krenuli u ovaj projekt je taj što općenito nedostaje visokotehnoloških rješenja koja rješavaju sigurnost na moru. Pametna plutača će moći detektirati nedozvoljeno ponašanje na moru, recimo glisiranje itd. Moći će pomagati unesrećenima na moru, moći će vršiti kontrolu protoka plovila u nacionalnim parkovima itd. Ali mi u principu na temelju ove computer vision tehnologije vršimo ta snimanja, nadzor itd. Posljednji nagrađeni treći plasirani projekt osvojio je novčanu nagradu od 20.000 kuna. Riječ je o platformi za dentalnu dijagnostiku za koju njezin inovator poručuje kako je jedina takva u svijetu, dok će aplikacija kroz mjesec dana biti dostupna javnosti potpuno besplatno. Dakle, pacijenti koji žele dobiti provjerene dijagnoze, dakle dijagnoze koje je dalo recimo dugo mišljenje da dobiju, preko naše platforme dobiju izvješće, odnosno dentalnu dijagnozu oko koje se usuglasilo 5 stomatologa. I to potpuno besplatno. I mislim da je to nešto što trenutno ne postoji na tržištu. Cijela ideja se zasniva na činjenici da je današnja medicina, odnosno medicinska oprema i pogotovo tehnologija snimanja toliko uznapredovala da su snimke postale bolji dijagnostički alat od očiju doktora. A kad jednom neke snimke digitalizirate, onda ih vrlo jednostavno i brzo možete dati pristup bilo kojem doktoru na svijetu, pa čak i onom najboljem. Može se zaključiti kako u gradu Splitu poduzetničkog duha kod mladih itekako ima, a dok tehnološki park ugleda svjetlo dana, ovi i slični natječaji su i više nego dobrodošli.
Kulinarska baština Splitsko-dalmatinske županije u ovome trenutku ima 33 člana. Riječ je o restoranima, slastičarnicama, OPG-ovima koji proizvode med, ulja, vina, sir, voćne likere, pršutanama, mljekarama, zadrugama, etnoekoselima i konobama, velikoj obitelji koja ponosno nosi oznaku kulinarske baštine, a koja broji 1505 članova u 14 država i 45 regija diljem Europe, danas se pridružilo još 7 dalmatinaca. Dario Gašpar postao je poznato ime na vinskoj sceni odlučivši oživjeti autohtone sorte Dalmatinske zagore. Mi smo relativno mlada vinarija, 8 godina smo na tržištu, što je za vinarstvo jako, jako malo, ali došli smo ipak do nekakvih rezultata, tako da smo jako, jako zadovoljni. OPG iz Trnbusa već 10 godina bavi se pravljenjem poljičkog soparnika. Svi sastojci soparnika većinom su njihovi autohtoni proizvodi. Blitva je koliko uspijemo, a inače imamo još 2 OPG-a s područja Sinja s kojima radimo za što se tiče blitve. Kapula, luk, maslinovo ulje isto znamo imati dosta svoga. OPG iz Maovica kraj Vrlike već dugi niz godina bavi se proizvodnjom suhomesnatih proizvoda. Idemo od svježeg proizvoda do gotovog proizvoda, znači od soljenja do soljenja, na primjer pršuta, procedura pršuta, od soljenja, pizanja, sušenja pa do rizanja, vakumiranja, to znači gotovog proizvoda. Svi oni dobitnici su oznake Regional Culinary Heritage Europe, koja je zaštitni znak za regionalnu hranu i kulinarsku tradiciju, a članstvo otvara niz novih mogućnosti za prezentaciju autohtonih proizvoda u Hrvatskoj, ali i na međunarodnom tržištu. A evo što za njih znači ova oznaka. Pa iskreno dosta nam znači, mi se znači i dalje plasiramo, guramo koliko god možemo, jer ima nas dosta, znači nas je 12 certificirani što se tiče poljičkog soparnika, a imamo dosta i ovih koji prave ovako na crno. Pa sigurno će pomoći, već smo imali nekakvi indirektni, a i čak i direktni benefita od ove udruge, jer su ljudi iz cijele Europe došli kod nas, iz 12 zemalja, probali su naša vina i pak znači glas o mojim vinima se priča po Europi, što je dobro. Možda i otvaramo neki ciljeve, otvaramo znači tržište sebi sami, otvaramo i vidimo neki postignuće što smo radili zadnjih ovih par godina. Glavni cilj projekta je razvoj regija kroz oživljavanje kulinarske baštine, proizvodnju autohtonih tradicijskih proizvoda i njihovo uvrštavanje u lokalnu ugostiteljsko-turističku ponudu, te njihovo udruženo predstavljanje, što u konačnici rezultira povećanjem konkurentnosti i jačanjem prepoznatljivosti. Krajnji cilj je ponuditi ono što je raslo u našoj zemlji pod našim suncem, u našem moru i rijekama, te pripremljeno na naš način. To je ono na čemu mi moramo bazirati naš turizam, ne na nekakvim stranim bjelosvjetskim slasticama i hranama, nego na našem okusu. Svaki od njih, a to su ljudi vrsni someljeri, fotografi, pišu taj ukus, hrana i piće. To je nešto jedinstveno. Oživljavanje kulinarske baštine ima snažan utjecaj na razvoj turizma, gospodarstva i povećanje zapošljavanja lokalnog stanovništva, ali i demografiju. Već prema tradiciji, na kraju godine solinski gradonačelnik okupio novinare kako bi im zahvalio na suradnji. Prigoda je to i za svojevrsni rezime godine na izmaku, ali i za najavu novih projekata planiranih u narednoj. Najmlađi grad u Republici Hrvatskoj, grad Solin, imao je itekako uspješnu godinu. Ostvareni su i pokrenuti mnogi projekti, a iz gradske uprave ističu kako su zadovoljni s obavljenim poslom. Mogu reći da je iza grada Solina i nas kao gradske uprave ipak jedna uspješna godina, a to potvrđuje i donošenje novog proračuna i izvršenje proračuna gdje vjerujemo da ćemo završiti u plusu. Puno je projekata koje smo realizirali, puno je projekata koje smo pripremili, a čija će realizacija uslijediti 2019. godine. Rekao sam, možda nisam zadovoljan sa dinamikom realizacije pojedinih projekata i programa, to je ono na čemu trebamo raditi, ali kao što sam istaknuo prilikom usvajanja proračuna, postavili smo dosta ambiciozan proračun za 2019. godinu sa puno važnih projekata i programa važnih za život naših sugrađana. Nabrojit ću samo neke najvažnije, znači izgradnja ovog velikog vrtičkog centra priko vode, početak izgradnje drugog vrtičkog centra u Rupotini, početak izgradnje uređenja Jadro izvor života, uređenje ljetne pozornice Gradine, pripreme za početak gradnje trga, sve su to iznimno važni i veliki projekti i financijski zahtjevi za grad Solin i vjerujem, evo,
još većim angažmanom imena kao gradonačelnika i svojih suradnika da ćemo većinu tih projekata i realizirati, kao što sam rekao, na dobro svih naših sugrađana. Bez obzira na tešku proteklu godinu u cijeloj državi i dosta iseljavanja, u gradu Solinu ističu kako je to za njih, barem što se stanovništva tiče, ipak bila uspješna godina. Posebno sam ponosan na činjenicu koja se ponavlja, a i ja je stalno ponavlja, da unatoč ovim tmurnim podacima koje možemo svjedočiti, nažalost da većina Hrvatske, pa tako i Dalmacije odumire, da evo mi 6. godinu zaredno smo među rekorderima po prirodnom prirastu u Republici Hrvatskoj, jer uvijek to ističem, ako nema života, djece, mladih, uzalu svi projekti i programi koje bi mi u gradu Solinu i bilo gdje realizirali. Ako bi nešto trebao izdvojiti, onda je to upravo ono gdje poseban akcent želim staviti, a naravno da mi kao odgovorna gradska uprava imamo masu projekata i programa upravo u interesu i razvitak i djece i mladih i mladih obitelji. Grad Solin vrlo dobro surađuje i potiče svoje gospodarstvenike i poduzetnike. Iz tog razloga zasigurno i privlači velik broj ljudi, poglavito mladih obitelji. Sad ću ponovo istaknuti da smo možda jedna od rijetkih jedinica lokalne samouprave što pored prijema za poginule obitelji poginulih hrvatskih branitelja, evo unatrag 2 godine organiziramo samo još prijem za poduzetnike i gospodarstvenike s područja našeg grada koje smo imali prije 2 dana, kako bi i na taj način ja kao gradonačelnik zahvalio njima na njihov iznimnom doprinosu u razvoju našeg grada. S uspješno završenom 2018. solinske gradske vlasti okreću se 2019. godini u nadi da će ona biti još uspješnija. Evo preplavljansko vrijeme, svim sugrađankama i sugrađanama želim prije svega čestiti blagoslovljen Božić, mirnu, puno zdravlja i uspješnu 2019. godinu kako na osobnom, obiteljskom, tako i na svakom drugom planu. Evo, vjerujem da je dobra godina iza nas i nema razloga da 2019. godina ne bude isto taka, ako ne i još bolja. Svima želim sve najbolje. U ovim trenucima košarkaši Splita u sklopu 12. kola druge ABA lige gostuju u Vršcu. Vršac je posljednje plasirana momčad druge ABA lige, dok se Split nalazi na 5. mjestu ljestvice. U posljednjem susretu između ove dvije momčadi na Gripama je uvjerljivo slavio Split. Ipak, žuti u Vršcu do sada nikada nisu slavili, a upravo danas očekuju prekid tog negativnog niza. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Pratili ste vijesti Mreža TV Split. Ukoliko ste nešto propustili, potražite na našim web stranicama www.mreza.tv ili nam pišite na naše e-mail adrese. Možete nas pronaći na Facebooku i Twitteru. Ostanite još malo s nama, slijedi i vremenska prognoza.